hvala profesoru Šarcu koji nas evo prije davno je bilo kad nas je obavijestio da će se ovaj događaj dogoditi i stvarno ova 3 dana smo uživali i uživajte. Evo meni nekako zapane uvijek posle Ivice, a posle Ivice nije lako govoriti, ali ću pokušati govoriti ono kako znam i umem. Ivica je ovdje, znači ovdje je prikazano postrojbe Brotnje od početka do kraja, sve bojišnice. A evo, mene su izdvojili, mene je zapalo, gdje sam osobno bio učesnik i zato što je dekan govorio Barbarić na otvaranju i neke emocije, ako prorade, nemojte zamjeriti. Znači, uloga bojne na Jablaničko-Konjičkoj bojišnici pod kolektivnim nazivom Bokševica. Temeljem zapovjede i zapovjednika brigade Ljubuški, moram napomenuti ovdje nazočnog Tomića, da hitno, a na traženje izema prozor, angažiramo 65 vojnika s punom ratnom opremom i naoružanjem glede ispomoći na Bokševici. Zapovjede zapremljena 12.6.1993. Sjedište i zapovjedništvo brigade samo će se ovdje ako koji minut, a 13. je Sveti Ante, znači Sveti Ante, Humac, Ljubuški, sve povezano. Zapovjednik bojne Brotnje, ovdje nazočni brigadir Musa, je spustio zapovjed na zapovjednika druge satnije da angažira jedan ojačani vod, logistiku, vezu i naravno uvijek su išli časnici i zapovjedništva bojne, a meni je zapovjedio da ja budem odgovoran za izvršenje iste zapovjedi. Zapovjednik druge satnije poslao je pozive za 3. vod druge satnije da dođu na zborno mjesto 14.6. istog dana izvršena popuna MTS-a, kratki brifing o stanju na bojišnici na koju odlazimo. Pokret je planiran 15.6. ujutro da kolona naiđe, znači u sastavu, ovdje se samo vraćam u sastavu, tadašnje Ljubuške brigade Stjepan Radić, postala je bojna iz Čitluka, 2 Ljubuške bojne i Grudska bojna, ovdje nazočni gospodin Zvijezda. Znači svi su dobili zapovjed za to i mi se dogovorimo da naiđemo skupa pošto idemo na isto bojišnice. Znači naiđemo na Gruđane. Ruta kretanja je bilo Čitluk, Grude, Posušje, Lipa, Prozor, Rama, Gračac. U Gračac dolazimo uvečer gdje noćujemo u školi. Ujutro se budimo u cik zore i idemo na izvršenje zadaće. Prvo dolazimo do Ustirama, prelazimo Jablaničko jezero gdje vojnim kamionima dolazimo do sela Kućani. Na Kućan nas dočekuje pukovnik Željko Šiljeg gdje dobivamo informacije o stanju na bojištu, rasporedu snaga, neprijatelja i tako dalje. Crta obrane na Bokševice je bila za nas nepoznanica, ogroman planinski prostor, velika udaljenost između položaja, stalni upadi domaćih diverzantskih grupa, ubistva i zasjede, a pomoć koja dolazi prvi put u takvo okruženje je 150 km udaljena od mjesta stanovanja. Iz Kućana u malim skupinama se prebacujemo do Urine Ravni. Urina Ravni je izdvojeno zapovjedno mjesto. Dodijeljena crta obrane je bilo, vidite je ovdje, selo Grević, Jelova Glava, Gaj, Treskavac. Zapovjedno mjesto Urina Ravni. Odmah po dolasku zauzimamo dodijeljenu crtu koju odmah inženjerijski utvrđujemo, a vezisti uvezuju. Na navedenoj crti ostajemo 24 sata kako bi nas vod iz gruda smijenio. Na Urinoj Ravni, gdje je bio privremeni kamp i šatori, u 23:30 dogodio se izvanredni događaj, gdje se otkačio vojni kamion, tam 150 i prešao preko nogu vojnika iz Kostajnice. A u šatoru su bili svi koji su odmarali, ljeto spavala, bilo je preko 50 ljudi. Iznad glava ljudi koji su spavali u šatoru nastupio je pravi haos gdje više niko nije spavao. Samo se čekalo da svane. U samu zoru isto mjesto pogađaju neprijateljske granate. Taj dan postrojba iz Gruda nas smjenjuje na položaj.
18.6. u sklopu obilaska na Istu dolazi pokojni general Slobodan Praljak, gdje obilazimo cijelu crtu obrane, gdje dobijevamo upute da kako ćemo dalje djelovati. Pošto je bilo relativno mirno, dogovaramo da sutra, 19.6. ja, zapovjednik bojne i pomoćnik za IPD, odemo u Čitluk po smjenu 3. vodu 2. satnije. Opći napad na crtu obrane neprijatelj je izveo 19.6. što je nama tada bilo, uvijek je napad bio ili u zoru ili to 5 do 12 u 12 sati. Kad smo sjeli u aute i pošli po smjenu u Čitluk, preko sredstava veze mi javljaju da je pješački napad na Jelovoj glavi. Na kotu Gaj pada nekoliko granata, iskačemo iz vozila, ja, zapovjednik satnije IPD. Zapovjednik satnije Šarac, vezist IPD-ovac mi govori da on ide, pošto je desetina, ovdje mogu reći, bila iz njegova sela, da on ide do njih. Našim dolaskom na Jelovu glavu u nadljudskim naporima stabiliziramo obranu na potez selo Grević, selo Jelova glava. Kombinirano pješački napad je bio silovit. Čujemo da na koti Gaj vode žestoke borbe, ali gubimo vezu s tim položajem. U isto vrijeme naš pomoćnik za SIS, ovdje nazočni gospodin, u to vrijeme bojnik Jarkić, nam javlja da ima ubačenih muslimanskih grupa u našu dubinu, da su upravo pucali na njega. I da organiziramo kružnu obranu gdje god možemo. Na koti Gaj još traje pucnjava, u međuvremenu zapovjednik desetine s kote Gaj javlja da ima ranjenih, da se drže, da kota nije pala. Iz zapovjedništva Urina Ravan nas dvojica s nosilima i jedan gruđan idu izvući ranjenike. Nakon sat i pol, kad je prestala pucnjava, zovemo vezu zapovjedništva. Zapovjednik veze mi brifira da se na koti Gaj dvojica ranjena, jedan mještan i jedan gruđan. 6 pasušaka je poginulo, ovo što je Titan govorio, poginulo i naš zapovjednik satnije, gospodin Šarac. Nastao je muk i nevjerica. Je li se zaista dogodilo? Nakon što smo se malo pribrali, odlučili smo da ostanemo na obranjenoj crti. Bilo je gubitaka i na neprijateljskoj strani. Ostali smo na obranjenoj crti 3 dana i 3 noći bez smjene. Tih dana sve misli su počivale i završile na poginulom zapovjedniku satnije Jadranku Šarac, kako bez njega se vratiti, a u trenucima je nadirao i prkos da smo sačuvali crtu, izbjegujući još veću tragediju i mnogo veće žrtve. Bokševica je bila naš ispit našeg umijeća, hrabrosti, zrelosti, nakon više od godinu dana ratovanja. Ovdje posebno ističe odličan zapovjedni lanac koji je od najviše razine bio s ljudima na prvoj crti. Posebno zahvalnost 3. vodu 2. satnije koji su pokazali da su spremni braniti svaki pedalj svoje zemlje. Pokazali su hrabrost, odlučnost, nepokolebljivost, pomoći svojoj braći udaljenoj 150 km od kuća. Boreći se hrabro, spriječili su ogromne žrtve. Crta obrane koja nam je povjerena, ostala je obranjena. Da nije pala, pala bi cijela Bokševica. Ovo je naša pobjeda uz veliku bol zbog gubitka cijenjenog zapovjednika satnije Šarca. 21.6. dobijamo smjenu da bi se dostojno oprostili od našeg zapovjednika Šarca na groblju u Dojnem Velikom Ograđeniku. Ja se ispričavam. Ovo je prvi dio. Drugi dio, ja ću moliti branitelji Brotnja na Konjičkoj bojišnici. Znači,
U pripremi za ovo izlaganje i obavljenih razgovora saznao sam nekoliko informacija glede odlaska naše postrojbe na slobodni prostor općine Konjic u potpuno okruženje. Temeljem zapovjedi načelnika glavnog stožera generala Ante Rose glede ukazane potrebe na izvršenju smjene i odmora bojovnika na slobodnoj teritoriji Konjica. Zapovjed je poslana na 2 zborna područja, i to zborno područje Mostar i zborno područje Tomislavgrad, da odrede po 30 vojnika za dolazak, za smjenu ljudstva koje je tada, znači 56. Domobranske pukovnije Herceg Stjepan, koje je tada bilo više od 9 mjeseci u okruženju. I navedeno je u zapovjedi da postrojba odlazi bez osobnog naoružanja dugih cijevi, istu će zadužiti po dolasku u Konjic. Odgovorna osoba za koordinaciju ispred glavnog stožera je bojnik Marinko Krešić, današnji general. Postrojba mora biti spremna 23.4.1994. u 13 sati na punktu UNPROFOR-a u Slatini, gdje glede dogovora oko odlaska u Konjic. U razgovoru s odgovornim osobama u to vrijeme inzistiralo se na dragovoljnosti. Zapovjednik zbornog područja spustio je zapovjed svim postrojbama zbornog područja. Kao zapovjednik 41. samostalne Domobranske bojne dobijam i ja zapovjed. Zapovjed 24. I odmah na poziv na sastanak na Teskera u Ljubuškom. Dobivenu zapovjed sam predočio svojim podređenim. Odmah po saznanju za iste mi se javlja zapovjednik specijalne postrojbe koja je formirana u našoj brigadi, knez Branimir, i nastavila djelovati u 41. samostalnoj Domobranskoj bojni. A kasnije je bila postrožena postrojba, to je zapovjednik gospodin Pero Barbarić, zapovjednik postrojbe za posebne namjene Gavran 2, znači ona je nakon Konjica postala postrožena postrojba. Da on ima spremne ljude za izvršenje ove izrazito opasne zapovjedi. Odlazak u potpuno okruženje mjesec dana. Ovdje moram napomenuti da se javilo još postrojbi iz zbornog područja Mostar, ali svi su odustali nakon prezentacije o kakvoj se zadaći radi. Naime, došlo je od ministra obrane Šušak da ko ode doli dobit će tada hrvatski samokres i 500 maraka ko se sjeća tada. Bilo je preko 100 ljudi se javilo na Teske. Ja ću samo ovdje napomenuti jedna digresija, znači skupina časnika koji je formirao glavni stožer je otišla na izviđanje da vidi o čemu se radi. Evo ja ću ovdje, ako sam neka izostavio, skupina časnika koja je bila na zapovjednom izviđanju. U to vrijeme, govorim u vrijeme činovi, u to vrijeme bojnik Marinko Krešić, ja, moja malenkost bojnik Ivan Sabljić, Ivan Purić, bojnik Ivan Brkanović i satnik Vlado Grčević, ko se sjeća, su neki časnici iz Hrvatske. Krenuli smo rutom Čitluk Posušje, Lipa Prozor, preko ovoga što je Ilija govorio, puta spasa, jedini put spasa je bio preko Vrana, do punkta UNPROFOR-a na Slatini. Na izvršenje zadaće je krenulo 30 vojnika postrojbe za posebne namjene Gavran 2 sa zapovjednikom Perom Barbarićom i mojom malenkosti, znači zapovjednikom 41. samostalne Domobranske bojne. U mjestu Lipa sastajemo se sa postrojbama iz zbornog područja Tomislava, gdje nas dočekuje ministar obrane u to vrijeme, bio je negdje ovdje, gospodin Vlado Šoljić. Evo, ako možete privoditi. Evo. Prošli ste zapravo vrijeme i... Evo, mogu li samo da završim misao? Možete. Evo, samo, nakon kraćeg razgovora i ohrabrenja dolazimo u mjesto Slatina. Zapovjednik UNPROFOR-a nam daje upute da se prebacimo u oklopne vlakove malezijskog bataljona bez naoružanja kroz neprijateljski teritorij 40 km. Pošto smo znali da idemo na teritorij gdje je već postala postrojba 9 mjeseci, povezli smo džipa puna hrane i cigareta. Zapovjednik UNPROFOR-a nije dozvolio da prebacimo iste u oklopni transporter. Donio sam odluku
da povezemo do Konjica na vlastitu odgovornost. Dragovoljno mi se javio vojnik koji će voziti taj džip Ivica Lesko-Lesa, a ja kao zapovjednik u to vrijeme imao sam pravo samo na osobno naoružanje pištolj. Krenuli smo i stigli smo do centra Jablanice, do današnjeg hotela, do semafora. Tu nas je dočekalo preko 500 civila, što vojnika. I zamislite, svi su ostali u oklopnim transporterima, a mi u to vrijeme puni hrane i cigareta, što je najviše nedostalo. Rafali iz publike, završavam s ovim, gospodine Šuda, rafali iz publike tu, znači na otvorenom, bilo ko je mogao uperiti metak, ni za što ne bi odgovara. Nakon pregovora UNPROFOR-a i nas, nakon sat i pol vremena, puštaju kolonu i dolazimo do Konjica, zna ovdje Mladen, u večernjim satima u Drecelj, gdje zauzimamo, ovdje nisam prebacio, jesam, gdje zauzimamo Zabrađe, Turija i punkt Drecelj i ostanemo 33 dana u neprekidnom okruženju i spasimo tu enklavu. Hvala vam lijepo.